Istok Hrvatske u rano proljeće svakom posjetitelju nudi poseban doživljaj. Ovdje se priroda i čovjek grle neopisivom ljubavlju, nudeći trenutke koje ćete teško zaboraviti. Rijeka Drava dijeli Slavoniju od Baranje, a Osijek kao najveći slavonski grad svojim gostima nudi i više od očekivanog. Ovaj put ćemo zaobići razvikane gradske znamenitosti i povesti vas u prirodu, jer Osijek i njegova okolica nude puno zanimljivih sadržaja za rekreaciju i slobodno vrijeme na otvorenom. Vodim vas u Osječki zoološki vrt. Hrvatska je poznata po svojim prirodnim ljepotama, nacionalnim parkovima i parkovima prirode, a istok zemlje svoju plodnu ravnicu može zahvaliti upravo prirodnom okruženju smještenom između Drave, Save i Dunava. Osijek se pak može pohvaliti najvećim zoološkim vrtom u Hrvatskoj, koji se nalazi u neposrednoj blizini parka prirode Kopački rit. Smješten na lijevoj obali rijeke Drave, odvojen od grada i buke, pun zelenila i svježeg zraka, čini ga pravim mjestom za miran život životinja, ali i odmor i opuštanje čovjeka. Osječki zoološki vrt otvoren je davne 1955. godine i to s lijeve strane rijeke Drave, dakle malo je izdvojena iz grada, a opet čini nam se da je ipak ovo najbolje mjesto za zoološki vrt zato što je okružen slavonskom šumom, tako da naše životinje imaju prekrasan prirodni prostor za život. Naše nastambe inače su najveće i s time se doista možemo pohvaliti, što je jako dobro za dobrobit životinja, zbog toga što one imaju dovoljno prostora i za trčanje, i za letenje, i za plivanje, i za sve ostalo, za njihovo gibanje, i što svakako doprinosi njihovom psihofizičkom zdravlju. Sve životinje u Osječkom zoološkom vrtu inače su strogo zaštićene, recimo to tako, i one su u izumiranju, te vrste, dakle to su sve životinje iz cijeloga svijeta, i što je najtužnije od svega, zapravo uzrok tome svemu je zapravo čovjek. Životinje inače u prosjeku u zoološkim vrtovima žive oko 5 godina duže nego u prirodi, pa je takav slučaj i kod nas, iako smo imali nekoliko životinja koje su čak ušle u Guinnessovu knjigu rekorda, koje su doživjele poznu starost, što znači zapravo da se naši timaritelji i veterinari jako dobro brinu o njima. Zašto žive duže u zoološkim vrtovima nego u prirodi? Zbog toga što nemaju prirodnih neprijatelja, imaju dovoljno hrane, imaju svježu i čistu vodu svakoga dana, imaju veterinarsku skrb i ono što je zapravo najbitnije je to da im se svaki dan pruža dovoljna i kvalitetna briga. Imamo ovdje i nutricionistu koji određuje koja će životinja što i koliko jesti, tako da se i to naravno jako dobro vidi na zdravstvenom kartonu svih naših životinja. Nijedan zoološki vrt u Hrvatskoj ne može se pohvaliti veličinom vanjskog prostora na kojem borave životinje kao što je to u Osijeku. Ovaj najveći zoološki vrt u Hrvatskoj prostire se na 11 hektara površine i otvoren je za posjetitelje cijele godine, iako je preporuka posjetiti ga u ljetnim mjesecima kada je doživljaj potpun. Mi smo ga posjetili netom uoči otvorenja ljetne sezone, pa nam je malo žao što nismo imali prilike vidjeti baš sve životinje u svojim nastambama, ali i ovo što smo vidjeli stvarno nas je oduševilo. Prirodni okoliš, travnata prostranstva i šumarci u čijoj se hladovini životinje mogu sakriti od sunca u ljetnim mjesecima, na trenutke su nas naveli da pomislimo kako smo u pravoj divljini. U Osječkom zoološkom vrtu ima trenutno 80-ak vrsta, s tim da ima još 20-ak vrsta u akvariju i terariju i to je negdje oko 650 jedinki. Ono što bih izdvojila kao jednu zanimljivost, sve životinje koje su onako malo interesantnije dobiju ime po svom timaritelju. Takav je slučaj kod nas u zoološkom vrtu, tako da ako se neka životinja oteli, omaci ili slično, dobije ime po svom timaritelju, tako da se prvi lav u Osječkom zoološkom vrtu zvao Milan, zato što se tako zvao naravno i njegov timaritelj. I imali smo nedavno slučaj kod naših dviju deva koje su nam stigle iz Češke. Zvali su se prvotno Sven i Katrina, to je našim timariteljima bilo onako dosta strano, pa su ih prekrstili kao Stevo i Kata. Stevo i Kata imali su dosta svojih sinova koji su se zvali Domagoj, Martin, tako da je to i to jedna od zanimljivosti. Kao što i sami vidite, iako sam bio pozvan, nisam se baš usudio stati kraj svoje sugovornice, iako me je zanimalo kako se zove ova životinja u njenim rukama. Ja sam je prozvala Beba, jer kad je stigla u naš zoološki vrt, ona je bila malena, stala mi je u dlan i ja sam rekla kako je slatka ova Beba. Međutim, evo, Beba je lijepo porasla i sad je negdje 1,30 m i to je ženkica, a inače u zmijskom svijetu ženke su veće od mužjaka i ovo je inače kraljevski ili kuglasti piton. E pa svaka čast kraljevskoj bebi, ali distanca od par metara dobro dođe. Ne samo protiv pandemije, nego i u ovakvim situacijama. Što bi rekli, bjež s tim što dalje od mene.
Ima tu i ostalih, više od 650 životinjica kojima sam se obradovao. Pa sam svoju šetnju nastavio u smjeru meni jako zanimljivih majmuna, merkata, lemura i ostalih zanimljivih mačkica. Da, ovaj Medo baš izgleda kao da se probudio iz zimskog sna. Ali nažalost neke životinje nisu bile raspoložene za snimanje pa su se zavukle u svoje nastambe ili još nisu preseljene u njih. Ali dobro, to je svakako razlog da se ponovno vratimo. Možda tijekom ljeta pa susretnemo i ostale. Joj, i njih isto. Ono što je zanimljivo, ova prirodna oaza mira i opuštanja nalazi se svega nekoliko minuta od središta grada. Doslovno izađete iz tramvaja, popijete kavu na promenadi i bacite šetnju do zoološkog vrta. Vjerujte mi, baterije ispražnjene od stresa i svakodnevnih briga vrlo ćete brzo napuniti. Svakako nas posjetite, mi smo otvoreni cijele godine, 365 dana ovdje se živi, radi, jede, spava, tako da smo uvijek otvoreni za naše posjetitelje. Ono što treba reći da je uvijek, recimo, ajde tako, početak sezone Uskrs u Osječkom zoološkom vrtu, pa će tako biti i ove godine, ali kažem, uvijek imamo i edukacije za djecu koje organizirano dolaze tijekom cijele kalendarske godine i doista svako godišnje doba je posebno lijepo u zoološkom vrtu jer imamo jako puno prirode, prekrasnih životinja, tako da nema razloga da ne dođete. Možete doći naravno automobilom, pješice, možete doći biciklom, ali zasigurno najljepši prijevoz je prijevoz kompom. To je inače besplatno prijevozno sredstvo riječno koje pokreće snaga rijeke Drave. Dakle, uopće ne ide ni na kakvo gorivo, niti na ulje, nego se isključivo snagom rijeke Drave ona kreće. Inače, vožnja traje negdje od 4 do 10 minuta, naravno ovisno o vodostaju rijeke. Evo, čuli ste sve ono osnovno što trebate znati, a na vama je da kada dođete u Osijek, osim što ćete posjetiti brojne gradske znamenitosti, odvojite vremena i za šetnju prirodom. Dođete na lijevu obalu Drave i posjetite Osječki zoološki vrt. Dodatne informacije možete pronaći na službenim internetskim stranicama Osječkog zoološkog vrta. A vi iskoristite lijepo vrijeme i posjetite istok Hrvatske, jer ova regija nudi vam puno više nego što ste očekivali. Ako vam se svidio ovaj video, pretplatite se na moj kanal i podržite me u stvaranju uspomena. Do susreta u nekom od novih videa, lijep vam pozdrav!